Kao upravo je završila sjednica predsjedništva, mogu reći da je podržan moj prijedlog da se pokrene postupak protiv 10 članova HSS-a koji su bili suspendirani. Radi se o Marijani Petir, o Darku Korenu i još nekolicini ljudi koji su istupali u medijima usprkos tome što sam ih zamolio da se suzdrže. Pokrenuti postupak po političkoj odgovornosti, postupak ide dalje. Dakle, usvojeni su svi moji prijedlozi. Oni su u ovom trenutku, dakle, protiv njih je pokrenut politički postupak. Odluka je bila donesena velikom većinom glasova, nitko nije bio protiv. Uz koje argumente? Što? Dakle, po statutu, ja imam pravo suspendirati člana po mom mišljenju. Nakon toga moram u roku 30 dana pokrenuti postupak pred nadležnim tijelima, to je predsjedništvo stranke. Nadležna tijela su danas mogla, predsjedništvo je moglo odbiti suspenzije i reći meni de facto da nisam u pravu, ili potvrditi suspenzije i pokrenuti postupak, odbiti žalbe, sve žalbe su odbijene, koje su pristigle, i pokrenuti postupak o političkoj odgovornosti. To znači da HSS ide dalje. Što je za ovih 90 dodatnih drugih suspenzija? Dakle, radi se o tome da će protiv njih biti ili ne biti pokrenut postupak u nadolazećim danima, tako da ukoliko sve bude kako je sada, vidjet ćemo da li ćemo to uopće staviti u mogućnost. Znači nisu povučene ni suspenzije, ni jedna? Ne, nisu povučene. Jesu, neke su povučene, ali danas to nije bila tema. Znači izborna skupština ide 22.10. Izborna skupština je 22.10. Marijana Petir se ne može kandidirati za... U ovom trenutku se ne može kandidirati. Tko vam je sve najavio kandidaturu za čelno mjesto stranke? Pa predsjedništvo je izašlo sa jedinstvenim prijedlogom kandidata, svim ostalim je otvoren da mogućnost da se kandidiraju. Predsjedništvo se drži zajedno, saborski zastupnici se drži zajedno, to je ovo trenutku za kaj se stavljaju. Što kažete za kandidaturu Nenada Matića, on vam je bio suparnik i na prošlim izborima? Ne, on doista nikakvog komentara, to je demokratsko pravo, njegove može se kandidirati. On je rekao da ga je izazvalo na kandidaturu to kako ste vi se postavili prema stranci i nanijeli štetu stranci. Gospodin Nenad Matić treba biti kandidat za potpredsjednika, to je bilo dogovoreno prije dva dana i on je to što ali to je njegov pravo. Zdravi Matić je prije sjednice sada rekao da će svih 5 saborskih zastupnika HSS-a dati svoj potpis gospodinu Plenkoviću bez obzira da li oni onda činili većinu od 76 potpisa ili ne i da je vaša interpretacija bila pogrešna, da to nije bila odluka predsjedništva. Kako tu stvari stoje, što je sa tih 5 potpisa? Gospodin Nenad Matić nije član predsjedništva. Dobro, je li predsjedništvo bilo odlučilo da nevezano je li 76 ruku ima Plenković ili ne? Nismo razgovarali uopće o tome, danas na dnevnom redu bilo unutar stranačke stvari, ne mogu se ljutiti, ali znate sami da... Evo, sretan sam što je predsjedništvo praktički jednoglasno podržalo moju odluku. Znači niste krivo interpretirali u medijima da samo ako bude Plenković imao većinu ćete dati svoju podršku? Nismo to li danas razgovarali. Pa jeste li krivo interpretirali odluke predsjedništva? Pa ne, pa mogu vam reći, mi smo odlučili, dakle, odluke predsjedništva da ćemo dati podršku potpisima gospodinu Plenkoviću, ali to ne znači da smo vodili bilo kakve pregovore i ulazimo u koaliciju. Hoćete li će se zatvoreni u listama, to je nešto Matić isto spominjao? Ne, apsolutno ne, to je neistina, svi se mogu kandidirati. U ostalom, gospodin Matić je najavio kandidaturu i je sam dokaz da ne idemo se zatvoreni u listama. Vi ste isto kandidat, je li, za izbore? Imate li potporu stranci i očekujete li pobjedu? Pa ja sam, evo, danas predložen za kandidata za predsjednika, opet ponavljam velikom većinom glasova, uz nijedan glas. Dobro, to je to. Hvala lijepa. Hvala.